dobrodošli i večeras na Zagreb Classic, na ovu jedinstvenu pozornicu pod zvijezdama, dobro, zvijezde će možda doći malo kasnije, na jednom od najljepših zagrebačkih trgova, trgu Kralja Tomislava. U organizaciji turističke zajednice grada Zagreba i partnera Zagreb Classic, jedan neodjesumljivo omiljenih zagrebačkih festivala, zbog da kako pažljivo odabranog programa, ali i prekrasnog ambijenta i one toliko važne kemije, glazbe, izvođača, publike i atmosfere grada. Classic ove godine donosi 9 glazbenih programa, a večerašnje izdanje Jazz Orkestra HRT-a pod vodstvom dirigenta Mirona Hausera donosi nam snagu i lakoću Basie Beata u programu The Swinging Count. Uživajte u vječnim klasicima poput Basie Straight Ahead, Cute, The Queen Bee i The Heat Zone i drugih, kao i ovoj predivnoj gradskoj atmosferi na trgu Kralja Tomislava. Good evening, dear citizens of Zagreb, dear guests, lovers of classical music and this festival. Welcome to Zagreb Classic, the unique stage under the stars on one of Zagreb's most beautiful squares, King Tomislav Square. Reprezentaciju. Dosta mene, idemo na naš show. Danas ovdje, osim ove gospode koje vidite iza mene, dvije i prekrasne dame, nastupit će također, to su nam Maja Bamić i Antonija Čerkes, a ja vas sada ostavljam u sigurnim rukama benda Ad Astra. Molim vam buke! Ček, stišaj mi uzu, ajde, gasi mi uzu. Može malo buke za Ad Astru? Može malo buke za Hrvatsku? Malo buke za mi Hrvati? Yeah.